Da, gdje vi nađeste ovog Alija? U ravnima vod. Evo ovdje, a kud ne ovdje? Trebao sam ovdje. On je novina. Jeste li vi iz ravni? Jesam. A znači to je ovdje komšijski? Komšijski. Ovo tam kuće bije jedna... Kaži kom se ja bacio kad se noženi, znaš. Pa se zaznijenem med i onda se prebaci kašika, ja prebacio kašku i pun cuglav udario. Ozbi! Pa ja blizu. Stigao sam do jednog novog mjesta gdje sam kroz par minuta našao raspoloženog sagovornika kojega sam zatekao kako radi sa sikirom i slaže drva. Naš spontani domaćin današnje priče je Alija Kuljanin iz malenoga mjesta kod Kladnja, iz sela Ravne kojim je privuklo pažnju svojim oblikom i načinom na koji su raspoređene kuće. Prstenasti oblik sela omogućava svakom putniku ili posjetiocu da prođe pored baš svaki od njih i vrijednih ljudi koji su iskorištavali lijep i sunčan dan za radove i sjetvu. Malo o selu, malo o životu u ovom području nekada i sada, te kako dane provode mještani ovoga mjesta, saznaćemo u ovoj spontanoj priči. Stoga ostanite uz svoje ekrane i uživajte. Evo mene u mjestu Ravne. Je u Ravni ili Ravne. Ne, ja. Kod Kladnja. Kod Kladnja. Ja tako iskrenu. I Boga mi ugleda tebe prvog. Ti si prvi, znači, kojeg danas snimam u mjestu Ravne. Prijedan čovjek kraj drva radi, kolica, vidim gore. Slaže. Alija Kuljanin. Yes. I Boga mi Hanuma Ozgor dobacio odmah, kaže, hajde kahu. Yeah. Kako se zove Hanuma? Šerifa. Šerifa Kuljanin, yeah. Alija i Šerifa. Yes. Alija, jesu tvoji Kuljanini ovdje starosjedioci? Nisu, moji su preci iz Karaule, Kula, mala Kula se zove. To je dole, znači kad skrepe. Između olova i Kladnja. Između Karaula. Olova i Kladnja. Ja, Karaula. Pa kad su došli ovdje? Prije za vrijeme Prvog svjetskog rata išćerali hajduci nekakvi. Nekakvi bili hajduci, ja znam kako u tom nekom periodu. U tom nekom, ja stavam ratovima tim nekakim. I ti si ovdje rođen? Ovdje sam ja rođen i moja braća i moj otac su ovdje rođeni sve. Neki pandidovi su došli ovdje. Smijem ja biti bezobrazan pitat koliko godina imate? 68. 68? 69, a mi sad nastala prije dva mjeseca. Ja bih rekao da lažete, izgledate mlađi. Nema veze, 69 je meni nastala. I ali ja vrijedan si ovdje, vidim nešto radiš, drva i pa to. Pa drva slažem, trebam ovo orat ovdje, dalje kad očistim pa da onda uzorim ovo i da ovo maknem, da uzorim. Jesu ovo penzionerski dan? Penzionerski dan, 16 godina sam u penziji. Ne, da se ne urekne. Kako se zaradila penzija? Invalidska je penzija, radom, nemam, nije mi vojna, nije ništa invalidska. Gdje se radilo, kako se... U građevni sam čitav život radio, građevinu. Danas je već postao moderno, kaže bauštela. Pa bauštela, ja danas nisi bauštela, a prije sam građevinu sve radio u firmi, građevinska firma, sve bilo po svijetu, odo radio. Jeste vi išli vani? I bio sa Jugoslaviji bio. Išao, bio sam malo u Rusiji, to poslije rata. Da. I onda sam opet, kad došao iz Rusije u penziju i ovako danas, eto. Jeste u radu na nekim objektima? Poznači? Na objektima, kuće, zgrade pravio, stambene zgrade. Uklanje voden u Ljubljani, u Zagrebu. Širom bivše Jugoslavije vodo radio, po moru. Djece ima? Djece imam troje, dvije čerke i sina. Unučadi, šestero, imam, evo sad unuk ovaj ovdje što bi. Ovaj sad ovdje sa Cerib... hopom što se on je Ceribaša. Znači, kako? Ceribaša je on moj. Azur mu ime, ali je Ceribaša moj. Tvoj Ceribaša. Yes. Svaka čast. I jete, ovdje planiram pravit ljetu sad garaže. Ovdje kao radionu. Parkiraj se ovam, ovo je moje, a ja vidim da je... Što se kaže, nešto prišlo. Imam ja, ovo je jesenas urađeno, pripremljeno da sad kad maj dođe sezona da mogu raditi, ozidaj gore u garažu, radionu, ne znam šta će biti, ali potploću pa opet brdu se penjati koje more. Jel se bavilo poljoprivredom? Jesam, pa onako, nisam onom pravom. Nego... Gitara, traktora? Ne, gitara, traktor je samo za ličnu potrebu. Ličnu potrebu? To on ne radi nikome, samo meni. To je za... Ovo štala nije tvoje? Nije ovo moje, niže od traktora, tam ono beton, ovo je moje, eno iz žice. Da nije možda iz stoke? Nemam. Imao sam kravu, imao sam dvije, tri ovce nekad, onaj, pa sam to, žena je malo bolesna, pa ne mere. I ne mere ona raditi. Malo, i onda ona ne mere raditi, ne mere, ne mere, ko mus kravu, ne mogu ja. Jedino nađem kako drugu. A zato si ti vrijedan, ja tebe zateko sad... Ovo moram, ovo mislim, nije da moram, nego treba očiti, treba posijati vrt. Ono ljetine malo luka
luka, graha, buranije, ovo pretku oko kuće. Ja sam se ovdje, do tebe dok sam došao, poprilično dugo penjao. Pa kilometar je od ovdje, 700 metara od asfalta do moje kuće ovdje, a i ovako isto. Ali tako. Ovo neki vrh sela. Evo ovdje nema dalje gore, sela gore, nema gore, šuma. Znači to, ovo je da granica u krug je selo, skroz putem ideš, krug napraviš. Kružno, ja sam krenuo s taj krug. Krug ćeš napraviti, i nisam krug. Došao još do pola, mislim. Pola, tu si negdje oko polovine, sad odavde dole do sela. Dole do sela. Ja, eto. Vrijeda narod ovdje, vidim. Dobro, da evo, čitam komšija, jedno voćnjava krava, ono iz Srebrenika dovuko šljive. Šljive i nek znam još koliko jabuka, nešto dovuko tu, srasadnik, znači, sebi. Vama je Srebrenik poznat? Ma poznat koji tebi. Malo manje nek tebe, ali ja ga znam dobro, vrlo dobro. Prvo igra... ste pitao, tako poznajemo i neke ljude. I neke ljude, Ripčeta poznam, onda kod Gradačca, dol sam bio u ratu u Gradačcu, ali ima Zeir jedan iz onih Vučkovaca. Njemu sam kuću u Vučkovcima pravio posle rata. Oni pripadaju Gradačcu? Pa znam ja da Gradačcu pripadaju, ali njemu sam pravio kuću. Jer on je ovdje u Klanju živio. Da, a otalan iz Vučkovaca, i oni braća mu, i Morem, i Usein, i svi, Uzej. Ali sada pitam, to prijateljstvo koje ti imaš, Ripčeta, spomenuo si. Naš kolega, moj kolega lovac. Sad. Lovačko prijateljstvo? Lovačko prijateljstvo, on dolazi ovdje redovni naš član lovačkog društva Sokolina Kladanj, Ripče. Sokolina? Kladanj. Znači to je veće lovačko društvo? Veće, 400-500 ljudi ima nas, članovi lovačkog društva, tog ima Ripče s nama. Ima Ripčetov sin, Jimmy me čini mu ime, ne znam tačno. Pa od kada s time se baviš ti kao lovac? Pa ja se... Tradicija, ja od 2000. sam ja, kao ja, postao lovac, ali prije sam bio onako leteći. Priječe tradicija ili otac? Tradicija, otac, a sve su... Su kundjedi, tam su bili lovci, sve tradicije lovačke. Sve u istoriji. Sve u istoriji, sve lovačko je bilo u čitavoj istoriji. Otac je nekad u mene ovdje sam bio lovac u ovom selu. Kad je bilo možda 10-20 kuća, pa je kasnije se došlo do 150 kuća, a sad ali nema pol sela. Je ošto je narod samo napustio. Vidi, ja sam prvi puta ovdje, ja nisam bio. I ne znam kako izgleda neka mjesta, znači prvi put i vidim. Jel ima divljači? Ima divljači. Ima medvjedi, srneća divljač, jeleni, mufloni, vukovi. Sve tu ima. Sve ima, lisica, najviše. Na kojoj smo mi nadmorskoj, znaš? Negdje 650-700 nadmorskoj visini. Znači ovo je mjesto malo niže od, malo od niže, Turalića, gore što sam bio. Malo niže smo od Turalića. Niže. Ja. Ali lijepo vidimo ovdje prirode. Malo smo niže od Turalića, malko za neki stepen malo niže. Gdje nam je Hanuma pobjegla? Hoćemo u kući, u kući. Hoćemo li kahu, ćeš kahu da pije? Hoće izaći ona? Hoće izići, ajmo gor pred kuću pa će i ona izići. Hajde. Joj! To je moj Ceribaša. I snimamo i hvatamo hlavu. Jest. Šero, daj nam ovdje kahu, nam ovdje iznesi i da te nešto čovjek pita. Ja i moja žena smo bili, ovako smo bili blizu. Ja ću evo sa zadovoljstvom ići tražiti još naroda. Pa ići će, tražit će još više. A Boga mi, Alija mi se dopao, što sam vidio kakav vrijedan radi, drva je to. Jel to istina da je vrijedan? A istina. Vidi se na... Ovo sve on? Pa sve, a ko će drugi? E, svaka čast. A ko će drugi? Znači, mora. Žena je evo osvjetila obraz. Žena je osvjetila obraz. Daj nam kahu, hajde iznesi. Evo je ostavila, bila bio, znači. Pa hajde naspi nje i njemu vode nam iznesi. Evo sjeće, evo sjeće on. Evo sjeće, vode, kahu, popijemo. Je, unuk kaže i on je pomagao. Pa i on je juče pomagao, pomagat će oni danas dok mati mu dođe. Zajedno. A kad odeš dole, kad odeš dole, Ripčeća ćeš pozdraviti. On će ovdje da vidi. Pa da vidi, pa, ako bude gledao. Ako bude gledao. Pa gledaju, ja mislim da nas gledaju sad u zadnje vrijeme. Pogotovo i ovdje iskladnja se puno nas počeo gledati. Ne recite, šta je ova kućica mala zelena? Evo, ovo je unuk, ono što ono se reklamira tamo preko crtanoga, ona kućica. Malo je, ne dječije ono? Ma ja, to je dječije. Ja pa... mislim da nije lovačka čeka? Nije, nego njemu kućica, da on se tu, ono, koliko ima tamo tu, za djecu što se igraju djeca. Tu su njegove džiđe. Seribašino je sve? Seribašino je sve njegovo tu, ovdje. I ljulja i kućica? I ljulja i kućica i njegovo je sve. Ona gore u čošku? A ono su cuke, imaju dvije kuje.
Jesu lovački? Nisu, ove obične njegove, isto su, kuje njegove. A nemaš lovački? Nemam lovački. Nemam lovački kerova. Jesi držao? Nisam. Jedno malo držao i nije valjao i nisam još ni držao. Nisam držao kera, ne držim. Ma ne znam iz kojeg razloga, nijedan nije, da se ne mere, nego onako ne držim. Male ove, tu su one su, male kuris kuje, one za njega, samo si igraš s njima. Mjesto nema djece, onda on s njima pusti pa si igraš s njima. Daj mi reci, ali ja, da istina ono kad se lovci saberu, da bude onih lovački? O, Bog, to je najviše. Ovdje zebancija bude, tu lovačka, jedan drugom mlađu, varaju. Ono. Uveličava, od muhe prave medvjeda i tako. Uveličava i lovinu, jel tako? I lovinu, sve se uveličava. No. A bude? Uvatio sam zemlju, samo pravno priča da je medvjeda. Jes, yes, ono bude, na primjer, i od lijepo, lijepi dana, ali bude, ali šala najviše. Bude, jel da šala? Šala najviše bude. Veselje, šala. Veselje, cirkuzin, tuj. A kod nas je... Ti reče u ravni kad prije, samo je tvoj otac bio lovac. Samo je nekad davno. Danas ima više. Danas nas ima ovdje u selu 15. U selu ravnima 15 nas ima lovaca, a prije 50 godina, moj otac umro 80. Dotle nije bilo, samo četverica im bilo. Od 70. do 80. A do 70. moj otac sam bio i jedan Emin Grbić. Dvojica njih bili sami. A danas 15. A danas nas ima 15. Bilo je više, pa je pomrlo. Bilo je. Ovo selo, malo da popričam opet, da se vratimo na ravne. Koliko domaćinstava ima? Ravne imaju 150 domaćinstava. Je li naseljeno sve ili sve? Nije sad momentalno, bilo je naseljeno sve. 100% bilo naseljeno, ali je ovo malo krizavo. I narod je ošao, posle rata ovo odšao vani. Za poslom? Za poslom ošli ljudi, jer ne može se živjeti, nema firmi, nema ništa. I ovako ima šta, otišlo je. Sad u šofera je najviše u šofera. Ima i doktora ovdje u selu, ima i inženjera, ima svakakve, ima i direktora. Ima, hvala Bog, znači škola. Ima svega i direktora ovdje u selu, i sela ima, i doktora i sela ima, i šefu ovo tijen. I selo je ponosno. Ja, baš meni mislim, nešto tiče sela ko sela, ja mislim da ga na kantonu nema boljeg. Nešto je moje selo, daleko toga, ali ovako, složenije selo da je. Taj društveno ono koje smo mi. Jel ovdje nema u selu niko da se mrzi? Nema problema. Nema ništa, niko nikoga ne mrzi, nisko se ni s kim ne svađa. Prodi što ćeš, idi kod hoćeš, niko te ništa ne pita. Jebi, nema šta. Nekako je zanimljivo je lokaciji selo, ono je za sebe. Selo je za sebe, sve muslimanski živalj, 100% muslimanski živalj, već to bio. Dobro. Nikad nije bilo druge nacije u selu. Osim... I izgrađeno je, kako ti kažeš, ono kružno. Ukrug je selo, skroz i asfalt je skroz ukrug sela. Eto, kao prsten. Prsten, isto prsten u asfaltu. Imamo svoju džamiju, imamo svoju čitonicu kao dom kulture. Dobro, evo tamo, kad najdje tamo vidjet će ženu džamije, vidi se. Jeste, Lunara. Je li selo mjesna zajednica za sebe? Ne, imamo Stariće mjesna zajednica. Vi pripadate mjesnoj zajednici? Pripadam Stariću, mjesnoj zajednici Starić, a islamska zajednica je selo Ravne. Taj, kako se zove, odbor, džemot. Stariću, Ravnima i Prijevoru. Da, i Turalićima. Džemot je to, ta četiri sela. Boga mi je vrijedan narod, cijelo vrijeme se čuju mašine. Vazdan se čuje, vazdan rade, sve sabire se sad i dolazi da radi. Motorke. Sve, narod radi, narod mora raditi. Ovako, ovo poljoprivreda, ali nije to, sve to tanko. Je li snijeg otišao skoro? Prije četiri dana nestalo ga. Ali opet javlja u subotu, nedelj da će biti snijeg. Najavljuju i Belče, možda će biti, možda neće. Vjerojatno ovdje malo... Pa ovdje, ako samo ako... Nema, nije nikad ni bio dol snijega. Bude, ali je tanko. Bude, ali je to tanko. Tanko je to malo. Pa mi smo na 200 metara. Pa no, tanko je to. Sve Koževinice dole od Stupara prema do Orašja nema snijega. Tam, ono ako bude, to je samo 24 sata. Nama treba samo jedna malo jača, ni izbrce, mi smo namo. Pa ja, ništa drugo. Može se i gurat. Jel ima ovdje onaj planinski turizam, seoski turizam, jel dolazi ovako strano? Ne, slabo, to dolazi ovako, a nakon ono, prijatelju dođe, a nije, nema to što se tiče toga. Da. Jedino lovci, kad se mi saberemo, ima Gućina, se zove gor, ima vamo lovačka kuća, tu dobra lovačka kuća, vam kuko dom planinski, tako isto i Gućini dom. Taj u Gućini nam je, Ripče nam je donirao u Gućini. Dosta materijala nam je dao i dao nam i para dosta, uložio u kuću. Kad bi ovako sabrao u novcu, jedno 5-6 hiljada, možda i eura, to u eurama da govorim. Jedno 5-6 hiljada eura nam je dao,
Ripće nam pomogu. Znači, pohvale sve. Pohvale sve za Ripće, tako. Ali mi ćemo se njemu dušti, ali mi smo drugovi. Pa vjerovatno, a i lovački. A i lovački, moj, tako, ja idem. Jel idim, ljeti idemo kod njega dolo, na one, kak se zovu, patke. Dolo, one, fazane. Fazane. Ja, idemo dolo. Vučkovce i Koseje u Vučkovce. Ali ja, evo ovako malo da privedemo kraju. Penzija se zaradila. Penziju zaradio. Svi, djeca, unuča. Svi. Dao bi ti ovako šta predložio, preporučio mlađima? Dao bi imao šta, neki savjet? Savjet je moj, savjet. Ako radi, nek ne radi džaba, nek ne radi, samo da ima radni stav, jer mora će nekad imat penziju. Pitaće ga starost, gdje mu je bila mladost. Ja to samo mogu tako reći, jer meni je to tako bilo. Ja kad sam otišao u penziju, lahko otišao, jer imao sam radni staž. 32 godine sam radnog staža imao. Ali si obolio pa si morao? Obolio sam malo i onda sam ošao u invalidsku penziju, jer nisam imao godina za ono što su prije vremena u penziju. Nisam bio sam mlađi. Da. I onda sam ošao u invalidsku penziju, ali sam i mogao sam otići u penziju za malo. Za malo? Za malo, jer sam imao radni staž. Jer bilo ovdje u mene komšija koji su i stariji od mene i moje godište nisu mogli otići u penziju, niti imao radnog staža, niti sad kad je čekao 65, ostario. Onda što je bi od 65, sad će mu penzija, kad je on gotovo umro, ne mogu ništa. Ovako derije dok je Bog na pomoći. Hvala te, ali ja bilo na zadovoljstvo. Hvala te i popričati malo o ovom tvom seocetu. Ja se nadam da ću naći još sagovornika. Naće, sigurno. Kažu, ima dobrih ljudi i dobrih sagovornika. Naće, svi tamo. Hvala i tebi, nemoj šta zamjeriti. Neću, ali hvala i vama. Ostavi Aliju i Šerifu, koja nam je spremila odličnu domaću kafu, ali koja se stidla da stane malo duže pred kameru i podijeli nešto više sa nama, te krenu do sljedećih domaćina za još jednu priču iz ovoga područja. Selo Ravne, koje pripada mjesnoj zajednici Starić kod Kladnja, je prelijepo malo mjesto puno vrijednih ljudi i prelijepog krajolika. Stoga svakako mogu preporučiti svima da posjetom ovome mjestu definitivno mogu upoznati dobre i gostoljubive ljude kao i prelijepu prirodu.